Dobrodošli, vrijeme za vijesti. U Županijskoj upravi Osječko-baranjskoj potpisani su ugovori o sufinanciranju kapitalnih ulaganja u sportske objekte s gradovima, općinama i klubovima. Potpisano je 25 ugovora s klubovima i udrugama i 20 s jedinicama lokalne samouprave s područja Županije, te je osigurano 400.000 eura za javni poziv za razna ulaganja, sve radi daljnjeg poboljšanja infrastrukture i opravdavanja stečene titule Europske regije sporta 2024. Najčešće su se zahtjevi odnosili na sredstva za adaptaciju prostora, postavljanje javne rasvjete i slično, pa će tako u Bilju primjerice sa 70.000 odobrenih eura graditi malo nogometni teren s travom umjetnom, a primjerice u teniskom klubu Đakovo sredstva će biti suport u zanavljanju opreme. Poljoprivrednici kreću u velik posao proljetne sjetve ove godine, kreću ranije zbog iznimno blage zime. Najzastupljenija kultura na poljima će biti i kukuruz na 280.000 hektara. Rastu površine i pod sojom, a i uljarice će imati dobru prolaznost. U njima smo i prijašnjih godina bili samodostatni na razini od 200%. Za sjetvu ima dovoljno sjemena i sa domaćeg tržišta. Nakon niza godina problema nazira se oporavak i u industriji šećera, a po prvi put u zadnjih 5 godina planira se sijanje većih površina pod šećernom repom koja će se naći na 10.700 hektara. Nakon 17 mjeseci zastoja opet je pokrenuta i proizvodnja mineralnih gnojiva na domaćem tržištu, a poljoprivrednicima je na raspolaganju 120.000 tona gnojiva. Škola primijenjene umjetnosti i dizajna Osijek imala je čast doprinijeti proslavi ovogodišnje dodjele nagrade poduzetnih godina održane u Zagrebu. Naime, učenici ove škole nacrtali su portrete 33 kandidata za tu prestižnu nagradu. 20 učenika vrijedno je tjednima radilo na projektu, a za neke od crteža bilo je potrebno i više od 30 sati rada. 10 dana nakon dodjele nagrada svoje radove su odlučili predstaviti na izložbi otvorenoj u školi povodom Dana darovitih učenika. Nastoji se tako i široj javnosti predstaviti darovitost i talentiranost učenika na jednom mjestu te prikazati sve ono što je ranije bilo izloženo u Zagrebu. Dječji kreativni centar Dokica iz Osijeka nastavlja s provedbom programa I tata je važan i promociji aktivnog očinstva. Jedna od njih je izložba dječjih radova školaraca iz Osječko-baranjske županije koja je sve do kraja ožujka otvorena u osječkom kinematografu Uranija. U Dokicu je stiglo 100 radova iz svih osnovnih škola s područja županije podijeljenih u 3 kategorije likovni, literarni, fotografija. Projekt I tata je važan provodi se cijelu 2024. uz podršku Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, odobrenog u okviru poziva za prijavu projekata udruga usmjerenih podršci roditeljstvu. Sport, rukometni klub Neks i njegov mladi reprezentativni vratar Dominik Kuzmanović najbolji su sportski kolektiv i sportaš, a Petra Vidović iz šahovskog kluba Slavonac najbolja sportašica Našica u prošloj godini. Seniorska momčad Neksa u sezoni 2022-2023 bila je opet vice prvak Hrvatske, a u EHF Europskoj ligi našički su gromovi ostvarili plasman u četvrtfinale. Svečano proglašenje održano je u Zoljanu. Proglašeni su i dobitnici trofeja Pavo Jurina, njih čak 13 sportaša s našičkog područja. Najboljim sportašem s invaliditetom proglašen je Slavko Nekić iz Športske udruge tjelesnih invalida. Priznanje za rezultate na državnoj i regionalnoj razini dobili su Antonio Erić iz autokluba Panonija, Hrvoje Tržić iz planinarskog društva Krndija, Dražen Stanić, član stolnoteniskog kluba Našice i Paula Smolčić iz teniskog kluba Našice. Vrijeme sutra prije podne u istočnim i središnjim krajevima sunčana razdoblja, a tijekom dana onda umjereno do pretežno oblačno, vjetar jugoistočni i južni, lokalno na udare i jak. Jutarnja temperatura 2 na istoku, a dnevna će ići do 18 celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, budite s nama i u dnevniku. Do tada ugodan nastavak popodneva.